Hvaljeni su si Marija, dragi vjeroučenici. Dobrodošli u video lekciju iz katoličkog vjeronauka za treći razred. Ja sam Marica i danas ću biti vaša vjeroučiteljica. Vjerujem da ste već spremni za rad. Bilježnica i vjeronauka je na stolu, a tu je i pribor za pisanje. Znate i što znači ovi znakovi? Govore nam kada trebamo zaustaviti snimku ili nastaviti s gledanjem videa. A ako us treba, uvijek možete video pogledati i ponovno. Tijekom ove lekcije ćemo zajedno otkrivati Isusa koji ljudima nudi svoju ljubav, te svojim učenicima daruje sebe sama u Euharistiji. Nakon ove lekcije moći ćete opisati posljednju večeru na kojoj Isus ustanovljuje Euharistiju, te povezati biblijsku poruku s konkretnim životom. Vođeni Isusovom ljubavlju započnimo naš susret molitvom. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Isuse, blaga i ponizna srca, učini srce naše po srcu svome. Dragi vjeroučenici, što vidite na slici? Tako je, to je poklon ili dar. Razmislite i navedite riječi koje najbolje opisuju što za vas znači darivanje. Darivati nekoga znači dijeliti radost i ljubav. To je znak prijateljstva. Pokloni nas podsjećaju na one koji su nam ih darovali. Čuvamo ih kao dragu uspomenu na naše prijatelje. I naši prijatelji nama daruju poklone. Tako je Isus, naš najveći prijatelj, ostavio nama mnoge darove. Toliko nas je volio da nam je darovao svoj život. Prošao je zemljom čineći dobro. Pun povjerenja u Oca Nebeskoga i pun ljubavi prema nama prihvatio je križ, patnju i smrt. Njegova patnja i smrt nije bila uzaludna. Pobjedio je zlo, grijeh i smrt. Uskrsnuo je. Po svojem uskrsnuću, Isus je svima koji u njega vjeruju, koji jedni druge ljube i jedni drugima služe, podario novi život u ljubavi i zajedništvu s Bogom. Isus je uskrsnuo, ali je ostao s nama, u sakramentima. Oni su znakovi njegova prijateljstva i ljubavi, njegov dar nama. Mi trećaši se ove godine pripremamo za dva sakramenta, za sakrament pomirenja i sakrament Euharistije. Danas ćemo učiti o sakramentu Euharistije. Isus nam je darovao sakramenat Euharistije na posljednjoj večeri. Tada je ustanovio Euharistiju ili svetu misu. Riječ Euharistija dolazi iz grčkog jezika i znači zahvaljivanje. Na svetoj misi Euharistiji zahvaljujemo nebeskom Ocu na darovima koje nam je dao, a najviše na najvećem daru, na Isusu Kristu, koji je darovao svoj život svima nama. Osim što na misi zahvaljujemo Bogu, mi se i prisjećamo onoga što je Isus učinio na posljednjoj večeri. Kada se približilo vrijeme svršetka Isusova zemaljskog života i odlaska k Ocu, Isus je okupio svoje učenike.
u dvorani posljednje večere u gradu Jeruzalemu. Bilo je to uoči židovskog blagdana Paske, o kojemu smo učili u prvom polugodištu. Što se tada dogodilo, zapisao nam je evanđelist Matej. Pažljivo slušajte riječi iz Matejeva evanđelja. Bližilo se vrijeme Isusove muke. Isus je zajedno s učenicima došao u kuću gdje su trebali proslaviti blagdan. Tu bi jaše posljednja Isusova večera. I dok su blagovali, uze Isus kruh. Izreče blagoslov pa razlomi. Dade svojim učenicima i reče: uzmite i jedite, ovo je tijelo moje. I uze čašu, zahvali i dade im govoreći: pijte iz nje svi. Ovo je krv moja, koja se za mnoge proljeva na otpuštenje grijeha. A kažem vam, ne, neću od sada piti od ovoga roda trsova, do onog dana kad ću ga novoga s vama piti u kraljevstvu oca svojega. Ovo činite meni na spomen. Ako ste me pažljivo slušali, sigurno znate odgovor na moje pitanje. Koji nam je poziv Isus uputio? Zaustavite video i napišite u svoju bilježnicu: ovo činite meni na spomen. To je naslov naše današnje lekcije. Što smo saznali iz Matejeva evanđelja? S kime je Isus slavio blagdan Paske? Što je Paska značila za Isusov narod? Isus je blagovao Pashu zajedno s učenicima. Što je napravio prije blagovanja? Kojim je riječima podijelio kruh? A što je rekao kada je uzeo kalež? Isus je s učenicima slavio blagdan Paske, Bogu u čast, i kao znak zahvalnosti za oslobođenje iz egipatskog ropstva. Sjećamo se, učili smo u prvom polugodištu da su Židovi svake godine slavili blagdan Paske i to čine i danas, i tada se prisjećaju izlaska iz ropstva. Isus blagoje s učenicima ne samo zbog toga, nego i zato da bi se oprostio od njih i da bi im objasnio što čini za sve nas. Prije nego što su krenuli blagovati, Isus je uzeo kruh i zahvalio Bogu. Zahvaljujete li vi Bogu prije jela? Vjerujem da to činite redovito. Nakon molitve, učenicima je podijelio kruh govoreći: uzmite i jedite, ovo je tijelo moje. Na kraju je uzeo čašu i zahvalio je Bogu, govoreći: pijte iz nje svi. Ovo je krv moja, koja se za mnoge proljeva na otpuštenje grijeha. Ponovimo. Što se po Isusovim riječima događa s kruhom i vinom? Kruh postaje tijelo Kristovo, a vino postaje krv Kristova. To čudo Isusove ljubavi nazivamo pretvorba. Da bi bolje razumjeli što je to pretvorba, poslušajte tekst iz vašeg udžbenika na strani 79. Uvijek se događa pretvorba. Sjeme je postalo klas,
Zrnje klasa postalo je brašno. Vrelina peći iz brašna stvara kruh. Kada ga blagujemo, naše ga tijelo pretvara u tijelo i krv. Kruh na oltaru, po riječima Kristovim, postaje živi kruh koji snaži našu dušu. Ali sve je to moguće jer je prvo sjeme bilo spremno predati sebe. Ponovno pročitajte tekst, a zatim ga ilustrirajte. Nacrtajte slike koje ste u njemu prepoznali. Potom ispričajte svojim riječima što za vas znači pretvorba. Zaustavite video i svojim riječima napišite što je za vas pretvorba. Iz teksta smo mogli prepoznati da je pretvorba kada pšenica postaje kruh, kada postajemo dobri kao kruh, kada nam kruh daje snagu za život, kada Isusov kruh snaži našu dušu. Pretvorba je čudo Isusove ljubavi. Pretvorba je i kada nam Isus daruje sebe sama. Zapišite se u bilješnicu. Isus nam je na posljednjoj večeri za uspomenu ostavio najveći dar, sebe sama. Saznali smo što je Isus rekao učenicima na posljednjoj večeri. A što nama govori? Govori nam, ovo činite meni na spomen. Vidimo se na Euharistiji. Vidimo se u crkvi. Darujmo kruh. Darujmo ljubav prema bližnjima. Dakle, Isus želi da se nakon njegova uskrsnuća, apostoli i svi kršćani, svi mi, sastajemo na Euharistiji i dijelimo darove ljubavi. Dragi vjeroučenici, bliži se kraj naše video lekcije. Zaustavite video i provjerite jeste li zapamtili Isusove riječi na posljednjoj večeri. Otvorite tražilicu i upišite bit.ly/večera-gospodnja-1. Danas smo naučili da riječ Euharistija znači zahvaljivanje. Mnogo je razloga u životu za što možemo i trebamo zahvaljivati. Na kraju našeg susreta zajedno zahvalimo. Isuse, hvala ti što si nam za uspomenu u Euharistiji ostavio najveći dar, sebe sama. Hvala ti što kruh na oltaru, po riječima tvojim, postaje kruh života, koji snaži našu dušu i pomaže nam da budemo bolji, pravedniji i više tvoji. Isuse, hvala ti na svim ljudima koji jedni druge ljube i jedni drugima čine dobro kao što si nas ti naučio. Draga djeco, hvala vam što ste pažljivo pratili ovu video lekciju. Za sve one od vas koji žele i mogu više, možete odabrati dva zadatka. Složite slagalicu tako što ćete upisati u tražilicu bit.ly/posljednja-večera ili pomoću slike otkrite 5 pitanja koji će vam pomoći da opišete posljednju večeru. Upišite u tražilicu bit.ly/večera-gospodnja. Do nekog skorog susreta, sve vas lijepo pozdravljam.